Dobar dan ponovo svima. Možemo sjesti. Hvala. Današnja propovijed na temu imam vlast. No, u svakom slučaju, htio sam vas još jednom pozdraviti. Kako one koji su došli ovamo u crkvu, tako i one koji nas prate, gledaju i ovu propovijed i ostale propovijede i preko Facebooka i preko drugih mogućnosti tehnoloških, preko videozapisa. Jako je zgodno to što imamo tehnologiju koja nam omogućava pratiti službe, Božje službe, iz udobnosti našeg vlastitog doma. Ili ponekad bolje poznajući nas ljude ovdje s posla u trenucima kada nismo previše opterećeni, kada nismo baš zauzeti. Svatko je zadužen za svoje vlastito vjersko obrazovanje i za svoj osobni odnos s Bogom. Tako da definitivno oko toga nikada neću popovati ovdje se propovjedaonice. No, Bog nam nigdje u Bibliji nije rekao, ma dobro je, možete vi pratiti Božju službu i iz svog kreveta, iz udobnosti svog naslonjača, preko interneta, ja ću vama pisati plus kao da ste vi stvarno bili na službi. Bog to, vjerujte, nigdje u Bibliji nije rekao. Tako da služba preko interneta, praćenje takve propovjedi, je tu kako bismo to mogli činiti u trenucima kada stvarno ne možemo doći, kada smo uistinu bolesni ili smo negdje daleko, kako bismo mogli i u tim trenucima biti u Božoj riječi. No, Božja nedjeljna služba ne znači da trebamo tražiti neke pogodnosti, kao da je ona tu kako bi nas Bog služio. Ne, nedjeljna je služba kada mi služimo Boga onako kako On to traži od nas i mi služimo druge ljude upravo na isti način kako Bog to traži od nas. No, dozvolite mi da prije same službe vas još jednom povedem u molitvu kako bismo se fokusirali na ono što nam Bog želi reći. Bože, hvala ti zbog sveg blaga koje nam daješ, koje je u toliko silnoj mjeri skriveno u tvojoj riječi, kako bi nam bila data, kako nam bi bila otkrivena. Hvala ti na tom blagoslovu. Otvori naše misli, otvori naše umove kako bismo mogli prihvatiti tvoje riječi, kako bismo ih mogli shvatiti baš na onaj način na koji ti želiš da ih mi shvatimo, na onaj način na koji si dao da one budu shvaćene. Daj nam radost zbog toga, daj da živimo živote dostojne tebe, učeći tvoju riječ, primjenjujući je u svojim životima i rastući na onaj način na koji ti želiš da rastemo u tebi. U ime Kristova. No, krenimo sada u naše stvarno učenje, krenimo u gospodnju riječ. Idemo čitati iz Ivana 10. poglavlja. Ovaj put ćemo nastaviti dalje sa našim učenjem i čitat ćemo iz 17. do 21. poglavlja. Pošto je to danas prvi put da čitamo ovaj tekst, zamolit ću vas da ustanemo, kako bismo na taj način, čitajući ovaj tekst, izrazili naše poštovanje prema Božjoj riječi koju nam je Gospodin dao. Dakle, čitamo Ivana 17. redak iz 10. poglavlja do 21. Zato me ljubi Otac, jer ja svoj život polažem da ga opet uzmem. Nikoga ne otima od mene, nego ga ja sam od sebe polažem i imam vlast položiti ga. I vlast imam opet ga uzeti. Tu sam zapovjed primio od svojega oca. Opet nastane razdor među Židovima zbog tih riječi. Mnogi od njih su govorili, đavla ima i luduje, što ga slušate? Drugi su govorili, te riječi nisu riječi opsjednutoga. Zar može đavao slijepima otvarati oči? Ovo je savršena, potpuna i ispravna gospodnja riječ. Svi su na to rekli. Amen. Hajmo za početak razumjeti kontekst, okolnost nastanka ovog poglavlja.
Isus je bio u hramu krajem 9. poglavlja, ne? I tamo je imao verbalni sukob sa Židovima, ne? Koji su htjeli da to preraste zapravo u pravi fizički kontakt. Tako da je on od tamo otišao. Potom je naišao na slijepog prosjeka, ne? I spasio ga od tjelesne sljepoće, ne? U 9. poglavlju. Time je poučio svoje učenike kako je on svjetlo svijeta. To su njegove riječi. Dalje, taj prosjek bio pod pravom inkvizicijom, pod teškim ispitivanjem farizeja, koji su odlučili, već unaprijed odlučili da je tome tako, da je Isus svetogrdnik, ne? Da čini ono što nije od Boga. Isus, s druge strane, je potražio i pronašao ponovo, nakon tog ispitivanja kod farizeja, je potražio ponovo tog prosjaka i ponovo ga spasio. Ovaj puta ga je spasio od duhovne sljepoće, ponudivši mu spasenje. Prosjak je otvoreno iskazao svoju vjeru. Slavio je Isusa i bio je spašen. Isus je upotrijebio sve te događaje kako bi proširio svoje učenje, kako bi prenio to svoje učenje svojim učenicima, svom tom narodu koji je tamo bio okupljen, no naročito je ciljao na same farizeje koji su tamo bili. On je proglasio njih, farizeje, da su griješni licemjeri, pljačkaši, kradljivci i sve u svemu loši pastiri. Toliko o Isusovoj političkoj korektnosti, kako se to popularno kaže, toliko o njegovom blagom, umjerenom pristupu. Isus nije imao takav pristup, ne tada, ne u tim trenucima. I Isus je također izjavio kako je on sam vrata k spasenju. Izjavio je kako njegove ovce slušaju, prepoznaju i slijede njegov glas i kako je on, sam on, sve u svemu, taj koji je dobar pastir. Kako je samog sebe definirao, odredio kao dobrog pastira? Time što je rekao kako poznaje svoje ovce, kako njegove ovce poznaju njega i kako polaže svoj život za svoje ovce. Također je izjavio kako je on, Isus, poznaje svoga oca na isti način kako otac poznaje njega. I izjavio je još jednu ideju koja je možda od svih tih ideja bila najviše uvredljiva za te farizeje, rekavši kako Židovi, židovski narod, nisu jedine ovce koje on, Bog, ima u svom ovčinjaku. I kako njemu, Isusu, kao dobrome pastiru, pripada to da uvede i te druge njegove ovce u njegov ovčinjak. Jer su Židovi mislili da imaju određenu ekskluzivu prilikom pristupa Bogu. I time smo dovedeni ponovo do našeg teksta, današnjeg teksta, koji ćemo evo sada ponovo pročitati. Kaže, zato me ljubi otac, jer ja svoj život polažem da ga opet uzmem. Nitko ga ne otima od mene, nego ga ja sam od sebe polažem i vlast imam položiti ga. I vlast imam opet ga uzeti. Tu sam zapovjed primio od svojega oca. Opet nastade razdor među Židovima zbog tih riječi. Mnogi od njih su govorili, đavla ima i luduje. Što ga slušate? Drugi su govorili, te riječi nisu riječi opsjednutoga. Zar može đavao slijepima otvarati oči? 17. stih. Zato me ljubi otac, jer ja svoj život polažem da ga opet uzmem. Tu nailazimo ponovo, kao u nekoliko navrata prije u prethodnim učenjima, tu naizgled jednostavnu ideju. Moj otac me voli zato što ja polažem svoj život
kako bih ga ponovo mogao uzeti. I ponovo, taj stih je zapravo prilično težak. Nije jednostavan, kao što na izgled se čini. Hajmo mi razlomiti na trenutak ovaj stih kako bismo ga mogli razumjeti bolje. Što? Tako da bi mogao uzeti svoj život natrag. Kako bi ga mogao ponovo uzeti. Što to znači? Gdje je tu smisao? Zvuči otprilike kao razbit ću nešto kako bih to mogao kasnije ponovo sklopiti. I zbog toga što ću to učiniti, što ću to razbiti i što ću to ponovo složiti, iz tog razloga mene moj otac voli. To nama u našim ljudskim očima zvuči jako čudno. I tek kada se prisjetimo kako zapravo te riječi dolaze od Isusa i opisuju ono što će Isus učiniti i razlog zbog kojeg će to učiniti, to počinje imati smisla. Inače to zvuči poput, da oprostite, dječje ideje. Ja ću, imam igračku, razbit ću je, složit ću je ponovo pa će me moj tata voliti. Baš malo dječje zvuči. Tek kada imamo na umu kako se to odnosi neposredno na Isusa i koji su Isusovi pravi razlozi za to, mi zapravo razumijemo što to uistinu znači. No, hajmo mi to malo, tu ideju, čitav taj koncept, malo bolje razumijeti. Idemo u Ivana 5. poglavlje, gdje ćemo pročitati 17. stih. Isus im izjavi, Otac moj neprestano djeluje, danas kao uvijek, i ja tako radim. Što to znači? Hajmo razumjeti malo kontekst samog tog stiha. Zato su Židovi proklinjali Isusa, jer je to bio učinio u subotu. I na to im izjavi, Otac moj neprestano djeluje, danas kao uvijek, i ja tako radim. Zato su još više gledali Židovi da ga ubiju, jer ne samo da je prestupao subotu, nego je i Boga nazivao svojim ocem i time se pravio jednak Bogu. No, usput budi rečeno, što je on zapravo činio na subotu, nedjelju, na gospodnji dan? Izlječivao je, liječio je ljude. I kako je to činio? Da li je to radio u svojoj ljudskoj osobnosti, kao liječnik, kao doktor? Ne, to je radio po svojoj gospodnjoj, Božjoj osobnosti, kao onaj koji ima božansku moć. I oni su ga mrzili zbog toga. Kako su mogli? Kako su ga mogli mrziti zbog toga što čini nešto kao Bog? Nažalost, iz istog razloga zbog kojeg ljudi mrze Isusa i danas. Zbog toga što su slijepi. Zbog toga što vjeruju u svoje vlastite slike koje su sami nacrtali u potpunom mraku. Kada imaš takvu sliku koju si naslikao u potpunom mraku i ti vjeruješ u tu sliku, u to što si sam naslikao, umjesto da vjeruješ u svjetlo koje dolazi od Boga, koje nam je dato od Boga. Takva je to duhovna sljepoća. No, što je on odgovorio njima, Židovima, koji su ga na taj način optuživali? Otac moj neprestano djeluje. Danas kao uvijek i ja tako radim. Kako to možemo razumjeti? Mogli bismo biti suvremeni ili mudri pa govoriti to znači ili ja mislim ili meni se čini i pokušati to razumjeti u nekakvom današnjem suvremenom kontekstu. Što to znači u ovom trenutku nama? No, definitivno nemamo nikakvog razloga za to. Isus je to rekao određenoj grupi ljudi kako bi odgovorio na jedno određeno pitanje koje su imali i mi moramo jednostavno razumjeti što je to značilo njima. A vrlo jasno vidimo što je to značilo njima. 18. stih. Zato su još više gledali Židovi da ga ubiju,
Jer ne samo da je prestupao subotu, nego je i Boga nazivao ocem i time se pravio jednak Bogu. Oni su to razumjeli savršeno jednoznačno. Nisu mislili, joj, što pa on sad pod time misli. Znali su točno što on znači. On kaže da je jednak Bogu. I ne postoji baš nikakav razlog zašto bismo danas mi trebali te stihove razumjeti drugačije. Ovdje Isus izjavljuje kako je Bog. I na istom mjestu Isus nastavlja dalje, 19. stih. Isus im odvrati, zaista, zaista kažem vam. Mi znamo, jako dobro znamo što znači kada Isus kaže zaista, zaista kažem vam. Kaže, to je nesumnjivo, to je ovo što ću vam reći, na to jako obratite pažnju jer je to upravo tako kako vam govorim. Kaže, zaista, zaista kažem vam, sin ne može ništa činiti sam od sebe, nego što vidi da čini otac. Što on čini, to i sin jednako čini. Jer otac ljubi sina i sve mu pokazuje što sam čini. I pokazat će mu veća djela od ovih, tako da ćete se veoma čuditi, jer kao što otac podiže mrtve i oživljuje, tako i sin oživljuje koje hoće. Nema nikakve razlike između Krista i oca Boga. I ne sudi otac nikome, nego sav sud dade sinu. Da svi poštuju sina kao što poštuju oca. Tko ne poštuje sina, ne poštuje oca koji ga je poslao. No, sve to zajedno je bio uistinu pozamašan, veći komad teksta, puno toga za razumjeti, za shvatiti. Sjećamo li se zašto smo uopće došli ovamo u Ivana 5. poglavlje? Kako bismo razumjeli ono što nam je rečeno u Ivanu u 10. poglavlju. Hajmo se mi vratiti tamo. Zato me ljubi otac, jer ja svoj život polažem da ga opet uzmem. Tko tu polaže svoj život? Tko će umrijeti? Bog ili čovjek? Prisjetimo se onog krvavog znoja i strašne smrtne tjeskobe i agonije koja je u Getsemanskom vrtu obuzela Isusa u Luki. Da li je to bio strah Boga ili strah čovjeka? Definitivno strah čovjeka, jer je tu bila prikazana ljudska strana, ljudska priroda Krista. Tako da ta misao u tom stihu 17. Zato me ljubi otac, jer ja svoj život polažem da ga opet uzmem, je u odnosu između oca i Krista u njegovoj ljudskoj prirodi. Razlog zbog očeve ljubavi je zasnovana na toj potpunoj posvećenosti, predanosti sina. Dajte da vam to ponovo kažem. Razlog očeve ljubavi je zasnovan na potpunoj posvećenosti sina, predanosti sina. Usput budi rečeno da ne bih bio optužen za nekakve plagijate, ta rečenica u tom obliku nije moja. Ona je iz Ellicottovih komentara Biblije. Sjećate se, prošli puta sam spomenuo kako svi mi stojimo na ramenima divova. Tako da su naša učenja uvijek zasnovana na učenjima mudrih ljudi koji su posvetili svoje živote proučavajući gospodnju riječ. I još ta ideja o stajanju na ramenima divova, to je također ideja jednog uistinu velikog čovjeka. To je od Isaaca Newtona. Kad sam već tako lijepo zakomplicirao, dajte da vam da podijelim još jednu misao iz istog slijeda sa vama. Postoji jedna zen izreka koja kaže kada mudrac pokazuje na mjesec, samo budala gleda u prst. Oni koji su mudri gledaju mjesec. Tako da, kada govorimo o prstima koje pokazuju prema mjesecu, ne zaboravite, uvijek je naš fokus na mjesecu. Mi ne proučavamo prste
koji pokazuju. Mi poručavamo samu bitnu stvar, ne, koja je u ovom slučaju 17. stih. Zato me ljubi Otac, jer ja svoj život polažem da ga opet uzmem. I da još jednom kažem onaj izraz kojim je to Ellicott tako je zgrovito i cjelovito objasnio. Razlog za očevu ljubav se nalazi u toj činjenici što je sin bio kao čovjek u svom ljudskom, u svojoj ljudskoj prirodi, tako potpuno predan onome što čini. Postoji još jedno odlično objašnjenje ove ideje, naravno u Bibliji, ne u Zenu ili u Sir Isaac Newtonu ili u Bibliji, naravna stvar. Hajmo u Filipljane. U Filipljane idemo u drugo poglavlje. Gdje ćemo pročitati 8. do 11. redak. Ponizio je samoga sebe, postavši poslušan do smrti. Do smrti na križu. Zato i Bog njega uzvisi i darova mu ime koje nad svakim imenom. Na Isusovo se ime ima pokloniti svako koljeno bića koje su na nebu i na zemlji i pod zemljom. I svaki jezik ima priznati da je Isus Krist, gospodin na slavu Boga Oca. Ono što je po mom mišljenju, u mojim očima, u mom radovanju, naročito znakovito u ovom tekstu je što je on dan u obliku poezije. Kada ga čitamo ovdje u Bibliji, u Poslanici Filipljanima, ne čitamo jednostavno tekst, retke, kao u mnogim drugim dijelovima Biblije, nego su pronašli ovaj tekst i prevodioci slagatelji knjige, toliko vrijedni, toliko značajni, da su ga nastojali zadržati u onom prvotnom obliku u kojem je dan, u obliku poezije. Hajmo to pokušati pročitati kao što bismo pročitali neku pjesmu, neku poemu. Hajmo pročitati čitav taj dio od 6. ponovo do 11. stiha. Dok je bio u Božjem obličju, on se nije grčevito držao svoje jednakosti s Bogom, nego je sebe poništio, uzevši obličje sluge i postao jednak ljudima. Vanjštinom je bio kao čovjek, ponizio je samoga sebe, postavši poslušan do smrti na križu. Zato i Bog njega uzvisi, darova mu ime koje je nad svakim imenom. Na Isusovo se ime ima pokloniti svako koljeno, bića koje su na nebu i na zemlji i pod zemljom. I svaki jezik ima priznati da je Isus Krist gospodin na slavu Boga Oca. Nalazim veliku ljepotu u ovim riječima i u načinu na koji su prenesene i u onom smislu koji nam prenosi. I usput budi rečeno, ovo je jedna od ljepota, vrijednosti, kada čovjek ima priliku proučavati Bibliju u jednom od malih jezika, u hrvatskom. Hrvatski je prilično blizak po svojoj strukturi i po svojoj gramatici, grčkom, tako da su ove dijelove uspjeli doslovno prepjevati kao poemu. No, u samom tom tekstu nam je Pavao objasnio Filipljanima i nama kroz njih, kako je Krist u svojoj ljudskoj prirodi, dok je bio u ljudskom obličju, kako je ovdje rečeno, pokorio volji svoga oca, gospodina oca, poništio se uzevši obličje sluge i postao jednak ljudima. I zbog toga ga je gospodin Bog volio i uzvisio.
Zato i Bog njega uzvisi i darova mu ime koje je nad svakim imenom. Prekrasno. No, sjetimo se ponovo. Ne prst, nego mjesec. Ne? Znači, 10. poglavlje Ivana, ne? Naš 17. stih, još uvijek smo u potpunosti tamo. Ne? Zato me ljubi Bog, jer ja svoj život polažem da ga opet uzmem. Čitavo ovo vrijeme nastojimo razumjeti u potpunosti te stihove. Ne? Dakle, Bog je otac, tako volio ovaj svijet da je dao svog sina kako bi umro za njega. Ta riječ svijet ima jako puno različitih značenja, jako puno različitih primjena u Bibliji. I kad kažem svijet u ovom konkretnom slučaju, da je Bog uistinu tako volio svijet, govorim o onom načinu na koji je mišljeno u Ivanu 3. poglavlju. Skočimo tamo na trenutak. 3. poglavlje, 16. i 17. stih. Gdje nam kaže, jer je Bog tako ljubio svijet, da je predao svoga jedinorođenoga sina, da svaki koji vjeruje u njega ne propadne, nego da ima vječni život. Jer Bog nije poslao svog sina na svijet zato da osuti svijet, nego da se svijet po njemu spasi. Znači, to je taj svijet o kojem govorimo. Svijet ljudi koji su posvećeni Bogu, koji su predani njemu, njegove ovce. Sjećate se kako sam prije bio rekao, malo parafrazirajući, možda pomalo neukusno, kako ću razbiti nešto da bih to sastavio i zbog tog razloga što ću to tako napraviti, moj otac će me voljeti. Kao što sam rekao, to na prvi pogled izgleda pomalo paradoksalno. Jer kada razmišljamo o žrtvi, o žrtvovanju, ukoliko će ono što žrtvujemo biti zasigurno ponovo vraćeno, ponovo uspostavljeno, to nam zvuči kao da čitava taj postupak žrtvovanja gubi svoje značenje. Znači, žrtvujem nešto i to kasnije uzimam natrag. Koji je smisao toga? Smisao toga, bit toga, je ta istina kako će Krist u svom ljudskom životu počiniti tu žrtvu. I to je uistinu neophodno kako bi završio taj postupak svog rada, djelovanja kao velikog pastira. I kroz taj postupak, upravo taj postupak svog žrtvovanja, svoje smrti na križu, predavanja svog života i ponovnog uzimanja tog života natrag, upravo u tome procesu će njegovo stado, njegove ovce koje pripadaju njemu, biti okupljene upravo u tom postupku polaganja i uzimanja života natrag, će Isus postati ona vrata kroz koja imamo pristup Ocu. Toliko toga se može reći o ovome stihu u 10. poglavlju, 17. stihu, na kojeg smo se tako bili temeljito usredotočili. Zato me ljubi otac, jer ja svoj život polažem da ga opet uzmem. Kao što vidite, ta na izgled jednostavna ideja. Moj otac me voli zato što ja polažem svoj život kako bi ga opet uzeo, je uistinu silna, velika, od presudne važnosti i jednih od temeljnih kamenova našeg spasenja, na kojem počiva naša vjera. Hajmo na sljedeći stih, 20.
18. Nitko ga ne otima od mene, nego ga ja sam od sebe polažem i vlast imam položiti ga i vlast imam opet ga uzeti. Tu sam zapovjed primio od svoga oca. To polaganje svog života je potpuno samoodredivo. Krist je sam odlučio to činiti. I tu se nalazi pravi razlog za očevu ljubav prema njemu kao prema čovjeku. Jer sve do zadnjih trenutaka svog života Isus će naglašavati kako sve što to čini, odnosno to sve što čini, čini iz po vlastitoj volji. Hajmo na trenutak u Luku, 23. poglavlje. Pogledati onaj trenutak kada Isus umire na križu. 46. stih. Tada povika Isus iza glasa. Oče, u tvoje ruke predajem svoj život. To reče i izdahnu. Znači, ja, kaže Isus, u tvoje ruke, Bože, predajem svoj život. Nitko ga ne uzima od mene. Nitko me ne ubija. Nitko to ne čini protiv moje volje. I ovaj zadnji dio retka, to reče i izdahnu, možda i nije najprecizniji prijevod. Ima nekih prijevoda hrvatskih koji na tome mjestu kaže predade svoj duh. Opet njegova aktivna volja. Nije nešto što mu se eto desilo, nego je to nešto što čini namjerno, svjesno i potpuno predano. Predade svoj duh. I stvar je baš u tome da od svoje vlastite volje, pokoravajući se u potpunosti volji svoga oca, ali po svojoj odluci, i ostavši u potpunosti u nadzoru, u kontroli nad svim tim događajima, kroz čitav taj postupak Isus to čini. 18. stih. Ja imam vlast. Ja ga sam od sebe polažem i vlast imam položiti ga i vlast imam opet ga uzeti. I dalje smo naravno u Ivanu. 19. stih. Opet nastade razdor među Židovima zbog tih riječi. Mnogi su od njih govorili, đavla ima i luduje. Što ga slušate? Oprostite. Pogrešno sam vas odveo. Htio sam zapravo odvesti u Ivana 5. poglavlje, 19. stih. Zato ova zabuna. 5. poglavlje, 19. stih. Isus im odvrati, zaista, zaista kažem vam, sin ne može ništa učiniti sam od sebe, nego što vidi da čini otac. Što on čini, to i sin jednako čini. Tako da on ima uistinu vlast položiti svoj život, jer je to mu dato po njegovom ocu. I po istoj toj vlasti koja mu je data po ocu, on jest uzeo svoj život natrag. Natrag u našeg Ivana, 10. poglavlje, 17. stih, gdje u završetku tog retka kaže, tu sam zapovjed primio od svojega oca. Kako bismo razumjeli dobro značenje ovog retka, ovog dijela stiha, ponovo ćemo se poslužiti Ellicottovim komentarima u Bibliji, gdje je rekao
Ne samo što autoritet po kojem će umrijeti i uskrsnuti potiče od oca, već su oba ta dijela uključena u poslanje po kojem je on bio Mesija, po kojem on jest Mesija. Tako da, upravo to što je on bio Mesija, što mu je bilo namijenjeno i što je on prihvatio da umre i da uzme svoj život natrag, po tome je bio Mesija. Tako da je morao, htio, ali morao, trebao učiniti to oboje. I sama ta činjenica što je istovremeno to činio, nakon što je proveo svoj život u potpunosti poslušan ocu, potpunosti poslušan njegovoj riječi koja je data prije toga, kojim je u potpunosti ispunio svoju vlastitu pravednost. Rekao sam, njegov otac, naš otac. No, mi razumijemo tu ipak veliku razliku između toga što je gospodin Bog, Isusov otac, i naš otac. Razlika je u tome što je Isus jedinorođeni sin istovjetan sa ocem, dok smo mi prihvaćeni u tu obitelj, mi smo usvojeni u tu obitelj. Tako da ne bismo smjeli si dati baš tu slobodu. Naravno, zvaćemo Boga oca Aba, oče, tata. Ali nećemo Isusa zvati Buraz, ne? Niti ćemo oca Boga zvati moj stari, kužiš, ono, ne? Takve slobode se ipak ne bismo smjeli dati. No, natrag u našeg Ivana, 10. poglavlje, 19. stih. Opet nastade razdor među Židovima zbog tih riječi. Mnogi od njih su govorili, đavla ima i luduje. Što ga slušate? Možda ćete se sjetiti, znači to oni koji su prisustvovali tim mojim propovjedima iz 9. poglavlja, kako je tada također među farizejima nastala isto velika podjela. Jedni su mislili jedno, drugi su mislili drugo. Jedni su mislili kako Isus nije od Boga iz tog razloga što se ne pridržava gospodnjeg dana, šabata. A drugi su tvrdili među farizejima kako čovjek ne može, griješnik ne može, činiti takve znakove kakve je Isus činio. Tako da je podjela bila jasna, stvarna, velika, prisutna. Da bismo razumjeli takve podjele, takve sukobe, hodimo na trenutak u Mateja. Hodimo u Mateja 10. poglavlje. Gdje ćemo čitati 34. i 35. stih. Ne mislite da sam ja došao donijeti na zemlju mir. Nisam došao donijeti mir, nego mač. Jer sam došao da rastavim sina od oca, kćer od majke, snahu od svekrve. Uistinu, ne baš lagane riječi za razumjeti, za shvatiti. Zašto je tako? Stvar je u tome što ljudi koji mrze svjetlost, mrze Božju svjetlost, mrzaju zbog toga što su njihova djela zla, baš tim riječima je to rečeno, će uvijek pristajati u tamu. A ljudi od svjetlosti nikada neće moći napraviti takav kompromis da bi zbog ljubavi prema ljudima manje voljeli svjetlo. To jednostavno kao kršćani nikako ne možemo napraviti. Jer
naša ljubav prema ljudima, kako god oni nama bili neki od njih, bliski, možda i u rodu, ne može biti takva ljubav veća od one ljubavi koju imamo prema Bogu. Ponovo u Ivanu, 20. stih. Mnogi od njih su govorili, đavla ima i luduje. Što ga slušate? Možete li zapravo prepoznati što se zbiva u ovim recima? Znači, imamo sukob. Imamo sukob i jedna strana tvrdi. Đavla ima i luduje. Što ga slušate? Ovo je zapravo nešto što je vrlo prisutno danas. To je oblik jednog problema, jedne pojave, koja je danas u našem, reći ćemo, demokratskom društvu toliko prisutna. Pritisak glasne manjine. Jer kad kaže, mnogi od njih, ne kaže većina njih, nego mnogi od njih, znači određeni broj, da ih je bilo više, rekli bi većina njih je rekla. No nije tako rečeno. Tako da, ovdje imamo, jednostavno rečeno, vraga na poslu. Vraga na poslu koji je rekao manjini, grupi ljudi, da kaže nešto. I ti kolovođe koji su izražavali tu ideju đavla ima i luduje, što ga slušate, je, su jednostavno činili pritisak i nastojali prigušiti tu tihu većinu. Ukoliko bi netko ismijavao vašu vlastitu potrebu za hranom, za vodom, da li biste mu dozvolili da to čini? Da li biste prihvatili njegov autoritet verbalni i rekli da, to je tako? Naravno da ne biste. Vi znate svoje vlastite potrebe. Kako onda možemo dozvoliti da netko, drugi, za nas odlučuje, da prigušuje, da osporava našu daleko veću potrebu, da činimo onako kako naš gospodin Otac Bog nam govori da trebamo činiti. Znači, ukoliko ne dozvoljavamo nekome da nam kaže ne, ne možeš jesti, ne, ne možeš piti, to je bez veze, to je glupo, kako možemo drugima, koji su jednostavno glasni, dozvoljavati da nam govore takve stvari da mi ne bismo trebali slijediti našeg gospodina Oca u njegovoj riječi koju je dao nama. Jer ta je daleko veća naša stvarna potreba da slušamo svoga Oca. I to je upravo ono što činimo. U trenucima kada smo dovedeni u situaciju da nam bude neugodno, da ponekad budemo neodlučni, sramežljivi, prilikom našeg svjedočenja Isusa. Ukoliko naiđemo na teškoće u tim trenucima, ukoliko nas ljudi nazivaju pogrdnim imenima, naročito u onim trenucima kada privodimo gospodnje ovce, Isusove ovce u njegov ovčinjak, trebamo se jednostavno sjetiti ovog događaja ovdje i razumjeti kako je naš gospodin Isus bio vrijeđan i daleko više nego što smo vrijeđani mi. A znamo dobro da ni jedan učenik ne može biti veći od svog učitelja, od svog pravog učitelja. Tako da trebamo naći ohrabrenje u tim riječima. Tako da, čak i ukoliko je većina protiv vas dok govorite Božje riječi, nemojte se pokoravati. Nekada slijedite Božje upute. Znate onu priču o dva vuka i jednoj ovci koji su išli glasati o tome što će biti za večeru. Nekako se desilo da je većina od 66% odlučila da će na meniju za tu večeru biti janjetina. No? Tako da, demokracija na takav način, ne? Većinska demokracija, ne dozvolite joj da funkcionira. Nekada ste uvjereni, sigurni, da su vaše riječi ispravne. A postoji samo jedan način,
na koji možete biti sigurni da su vaše riječi ispravne. Ukoliko su to riječi koje su nam date po Bibliji, koje su nam date od Krista, riječi koje trebamo ispunjavati u našim životima, po kojima trebamo živjeti. I ovo je jedna ideja koju valja spomenuti. Ta ideja koja se dodatno krije u ovim riječima đavla ima i luduje, što ga slušate, oni koji su malo proučavali govorništvo, znaju kako se tu nalazi jedan opaki, to se nazivaju argumenti, lažni argumenti. Ovdje vidimo jedan napad, što se kaže ad hominem, argumentum ad hominem. I on je način na koji ljudi, zlonamjerni ljudi, zlonamjerni sugovornici, zlonamjerni verbalni protivnici, kada više nemaju argumenta, način na koji oni napadaju, jednostavno će reći nešto ružno o osobi. Kao što su ovdje rekli, đavla ima i luduje. To nije nikakav argument. I dalje vrše pritisak govoreći što ga slušate. Ni to nije argument. To je jednostavno pljuvanje. To je argument ad hominem. To je otprilike kao da nekome kažete tvoje mišljenje je bezvrijedno, ti si neobrazovan. Ili što ona zna o vožnji automobila, ona je žena. Dobro, to ne samo da je pogrešno, to je jako opasno za reći. No, to je ono što se ovdje dešavalo. On ima đavla i luduje. Kao mi... Nama se ne sviđa ono što on govori, ali nemamo što odgovoriti na to. Zbog toga ćemo raditi puno buke, vikat ćemo, skrenuti pažnju i od vas ćemo zahtijevati da ga ne slušate. Zar su to argumenti? Nisu, naravno. Što ga slušati? Što je to? To je jednostavno cenzura. Nemojte ga slušati zbog toga što nama se ne sviđa ono što on govori. To je gola sila. Možemo dalje. U 21. redak. Drugi su govorili, te riječi nisu riječi opsjednutoga. Zar može đavao slijepima otvarati oči? Tu vidimo opoziciju. Znači, dva suprotstavljena, a možemo u ovom konkretnom slučaju reći tabora. Oni koji su vikali, đavla ima i luduje, nemojte ga slušati. I ove druge koji govore, te riječi nisu riječi opsjednutoga. Ono što on govori ima smisla. Nije trabunjanje čovjeka koji je, da prostite, lud. I davali su dodatni argument, zar može đavao slijepcima otvarati oči? Znači, ta druga grupa je vjerovala kako taj Isus uistinu jest Mesija. I ta podjela. Mnogi su govorili jedno, drugi su govorili drugo. Trebamo li uopće smatrati kako su takve podjele nešto loše? Trebamo li vjerovati u onu maksimu mir je najveće dobro? Pax est optima rerum. Mir je najveće dobro. Da je mir sam sebi svrha. Ne. Ovo je još jedna stvar koju se trebamo radovati. Jer ovdje možemo vidjeti još jednu Božju, neću reći sakrivenu mudrost, ali Božju mudrost koja nije data tako očigledno. Jer ovdje vidimo mehanizam koji funkcionira. Mehanizam zaštite Božih slugu od nerazumnih ljudi. Kako sukob može donijeti zaštitu? Jednostavno. Dvije grupe koje se međusobno uopće ne razumiju, to će samo po sebi uzrokovati podjelu. Te dvije grupe će se razdvojiti. Neće biti zajedno, neće provoditi vrijeme zajedno. I to stvarno jest kako funkcioniraju stvari. Koliko vremena vi u vašim životima provodite sa ljudima s kojima se neprekidno sukobljujete?
Nastojite se od toga odmaknuti. Naročito ako iz tog sukoba ne proizlazi ništa konstruktivno, ništa na izgradnju. I to je još jedna od onih skrivenih mudrosti. Svi ćemo se sjetiti po čemu prepoznajemo dobra stabla. Po njihovim plodovima. Ako nešto nije na izgradnju, znamo da ništa ne možemo dobro očekivati. Od takvih ljudi i od našeg vremena provođenog sa takvim ljudima. Još jedna ideja, ne idete se s takvima upregnuti u isti jaram. No, Ivan, 10. poglavlje, 20. 21. redak. Shvatimo ga ponovo. Pročitajmo ga ponovo. Mnogi su od njih govorili, đavla ime i luduje, što ga slušate? Drugi su govorili, te riječi nisu riječi opsjednog toga. Zar može đavo slijepima otvarati oči? Što je to? Je li to nekakav završetak bez nekakve odluke? Jedna grupa misli jedno, druga grupa misli drugo. Tko može znati tko je u pravu? Jednostavno imamo dvije grupe koje su se sukobile. Da li je to stvarno stvar mišljenja? Misli jedna grupa jedno, druga grupa misli drugo. Može biti, ne mora biti. Ne. Naravno da ne. I takve stvari se zapravo i ne trebate plašiti da nešto može biti tako neodlučno. Zbog toga što naš gospodin koji nam je dao Božju riječ, zna vrlo dobro. Zna vrlo dobro koliko su njegove ovce, a ne postoji pristojan izraz za to, koliko smo mi jednostavni. Zna koliko jasne njegove upute njegovim ljudima, njegovim ovcama moraju biti kako bismo mi mogli sa sigurnošću razumjeti što on nama zapravo govori i koja je njegova volja da nešto činimo vezano uz neke ideje. I zbog toga vidimo te dvije grupe. Jedna grupa ima jednostavno nezasnovano mišljenje. Mišljenje koje nije zasnovano na činjenicama. On ima đavla i luduje. Nije argumenat, to je jednostavno uvreda. I uvreda koja potiče iz njihovog straha. Oni su osjećali, znali, mislili, živjeli. Na način, mi ovdje imamo jedan uhodan, dobar sistem, a on, vidi ga, ukazuje na naše mane. Naravno da ga nisu voljeli. Oni su bića koja borave u tami. Stvorenja koja se kriju od svjetla. Znajući da bi to svjetlo obacijalo njihova djela, njihova djela koja bi pokazala njihov stvaran karakter, kakve su osobe. I rekao sam, pokazala ljudima njihova djela. Ne Bogu. Zbog toga što su oni odvojeni od Boga, izgubili su svoj fokus, svoju usredotočenost od Boga u potpunosti. Oni su razmišljali što ljudi će misliti o njima, kako na ljude mogu utjecati. Takvi ljudi i danas i tada zaslužuju našu sućut. Jeste li se ikada našli u prilici da živom čovjeku imate potrebu izraziti sućut zbog toga što je mrtav? Jeziva stvar. I to je onaj pravi oblik sućuti. Vidite mrtvog čovjeka kako hoda. I ništa ne može učiniti kako bi bio oživljen. Uistinu, tužna stvar. No, s druge strane, druga strana nije svoje riječi, svoje ideje koje je prenosila u ovome što je ovdje zapisano, nije ih zasnovala na svom mišljenju, nego je to zasnovala na argumentima i na činjenicama. Argumenat, to nisu riječi opsjednutoga. Jednostavno, ljudi koji su opsjednuti, ljudi koji su ludi, ljudi kojima mozak ne funkcionira, ne govore stvari na taj način, ne govore tako logičke slijedove. I činjenica, zar može đavo slijepcima otvarati oči?
Ne, on otvara oči slijepcima, dakle, nije od đavla, nije đavlov. I to su bili ljudi svjetla. Ljudi kakvi mi nastojimo biti. Što možemo zaključiti ovdje? Jedan od đavoljih alata s kojima utječe na ovaj svijet, s kojim nastoji utjecati na Božje ljude, jer on ne mora uopće utjecati na ljude kojima mu pripadaju, koji žive na način na koji on odobrava i prihvaća. Što će utjecati na njih? Oni su njegovi. Ovo su načini na koji đavo nastoji utjecati na ljude koji žele služiti Boga, koji žele slijediti Boga. Doduše, on na taj način nikako ne može nauditi njihovom spasenju. Nadam se da mogu reći nauditi našem spasenju. On može na taj način ukloniti radost iz naših života, ukloniti slavljenje Boga na pravi, potpuni način. Jer mi ne slavimo Boga našim himnama, pjesmama. Mislim, naravno da slavimo. No, pravi način na koji mi slavimo Boga je našim životima, radošću koju imamo zbog našeg spasenja, radošću koju imamo zbog toga što pripadamo Bogu. I tu radost prenosimo na druge ljude. Mi živimo, činimo njihove živote vrijednijima, boljima, radosnijima. I kroz tu radost oni mogu početi doživljavati onu ljepotu Boga koju Bog ima spremno za njih, ukoliko je to Božja volja. No, jedan od alata o kojima sam počeo govoriti, sada na kraju, je uobraženost i taština. I to je upravo razlog zbog kojeg su ovi farizeji ovako grubo govorili o Isusu i njegovim djelima. Jer nama uvijek, posvećenom kršćaninu, čovjeku koji nastoji uistinu živjeti po Božjoj riječi, je lako biti zgrožen tim farizejima i samopravednim ljudima. Ljudima koji smatraju da su ispravni. No, moramo se sjetiti razloga zbog kojeg su sve te stvari navedene u Bibliji. Pisane su kako bismo mi mogli učiti na tim greškama. One, sve te stvari, su navedene tu u Bibliji. Upravo iz tog razloga. Ne za našu zabavu. Ne zato da bi se mi mogli osjećati bolje sami po sebi, govoreći ha, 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 ja sam dobar, nisam tako loš, ona je tamo je puno gori. Sjećamo se točno našeg farizeja i naših carinika u kojima je vrlo dobro objašnjen taj problem, objašnjena ta zamka. Tako da razlozi za sva ta upozorenja postoje kako bi, zato što bismo mi mogli, ukoliko ne pazimo, postati upravo takvi ljudi. Jednostavno je dovoljno da ne budemo pažljivi. Jednostavno je dovoljno da nismo svojim životima, svojim danima uronjeni u Božju riječ. I jednostavno je dovoljno da svakog dana se ne ogledamo u ogledalima naših braće i sestara. To je jedan od razloga zbog kojih smo tako silno dragocjeni jedni drugima. Zbog toga što se možemo ogledati jedni u drugima. Znači, ukoliko te stvari propuštamo, ukoliko ne čitamo, proučavamo, posvećujemo se u Božoj riječi, ukoliko ju ne promišljamo, ukoliko nismo pažljivi u molitvama, u idejama, u govorima, ukoliko smo izdvojeni od braće i sestara i nastojimo pronaći neki svoj vlastiti put, vrlo lako nam se može desiti da padnemo upravo na ovim stvarima i da ne slavimo Boga u našem životu na onaj način na koji On to želi od nas da čini. Eto, toliko od mene za danas. Hvala vam i molim, dozvolite mi da vas povedem u završnu molitvu. Bože, hvala ti na tvojim riječima. Tvojim riječima utjehe, tvojim riječima okrijepe. Jer svi mi moramo hoditi kroz naše dane,
a nisu svi naši dani samo slavljenje tebe. Hodimo ovim svijetom i nailazimo na sve one teškoće koje nas čekaju u takvim danima. Daj nam radosti u toj činjenici da možemo nedjeljom, na tvoj dan, slaviti tebe, prihvaćati tvoju riječ, razumjeti ju uistinu duboko i provoditi naše dane u tjednom koji nas očekuju tako što ćemo činiti stvari na onaj način na koji ti nama govoriš da ih trebamo činiti. U ime Kristova.